Znači, 32 godine u vatrogastvu. 64. godine sam pristupio dobrovoljno vatrogasno društvo Brode. Koliko se toga promijenilo u tih 30 nešto godina? Pa promijenilo se puno toga što se tiče zapovjednika, ali vatra uvijek isto gori. Što vas drži da sve ove godine toliko borite se i dalje protiv vatre i unatoč godinama i stažu toliko? Mladi dana zavoliš i sve više i više voliš i žive za vatrogasce. Što ste danas poručili mladim vatrogascima koji danas imaju bolje mogućnosti što se tiče i opreme i obuke nego što ste vi tada imali vjerojatno? Pa mi smo imali prije puno bolju obuku nego prije. Mi vježbanje bilo i tako, a sad je to malo sve drugačije. Evo, što bi mladim vatrogascima preporučili? Pa, preporučio bi da se priključe što više vatrogascima i za vježbanje tako. Ja, kao osoba, kad nešto prihvatim da idem do kraja, i tako je bilo, 2001. društvo, 2002. registrirano, 2001. je prvi sastanak bio i tako, jer smo dalje malo pomalo, malo od Prtnjača, dok nije došlo Gozvo i odmah Zeline. 2009. da smo stupili kontakt s ovim prijateljima iz Njemačke, jer neki naši mještani su tamo u vatrogasci, oni su želili doći ovamo, nami. I onda su mi prihvatili i onda je počelo druženje. Njih je došlo 2014. i mi smo se otvorili baš ljubavno prema njima i otvorili smo i ne možemo nego tako. Već sljedeće godine su oni nami našli vozilo za nas, jedno vozilo. I to je sve išlo ok, i onda smo išli kod njih tamo na prijateljstvo. Oni su dolazili opet kod nas da bi još prošle godine još jedno vozilo došlo za nas, ali sad treba ta vozila smjest negdje u Sumu, ali ja sam nisam sustava, išao sam dalje, tražio financije priko naših radnika u Njemačkoj i naših ovih tu susjeda koji imaju ove privatne firme i tako, i kako od koga još, i tu sam, dobro sam ja tu, i na površinu našu koju mi imamo, garaž smo tu prikrili sa 10, sa 13 površine i tu koliko smo mogli. Dva vozila, koliko to je, nismo mogli dalje, ni duže radi tri vozila. I evo, još došli smo do toga da još treba izrada, vanjska, nemaca izrada, unutra su WC-i, će biti ured jedan i prilično dobro prostora za dva vozila i tako za druženje, čak i sastavljanje i tako. S obzirom da ste kao pojedinac puno toga napravili za DVD Goricu, pretpostavljam da bi bilo sad korektno i da županija malo priskoči u pomoć. Jesu županija i pomaže, gospoda idu projektivne zaštite i tako, a hoću napomenuti u mom dosadašnjem radu, priko ovih iz Njemačke što su mi pribacivali robe dosta kvalitetne iz ovih iz Austrije što imao iz Brejtina i Rojta, prijatelje tamo, priko naših opet radnika, dobili smo dosta robe koje sam ja proslijedio drugim društvima što se tiče kaciga i ove robe protiv požarne gaća i ovih jaketa, ovih malo kvalitetni i tako. Pa sam što robom, što papirima, što su dolazili konima, što smo pitali, na 9 društava sam pomogao šire što se tiče, pa smo pitali na rješenja iz Kupresa, pa smo pitali iz Luneza, šta je na pojedine papire, pa sam pomogao i mokrom, pomogao i koritom, osnovu grafom, čitku i ovim društvima, županije i tako. Jednostavno se pita, jer sam ovima reka, to ne ste vi, to ja ću to posjetiti pomoću drugim. Tako je to, sa moje strane nisam baš bio da mi tu stoji oprema, nego sam bio pomoći drugim društvima i tako. Ovo je treća godina za redom od kada Uprava civilne zaštite i Županijski stožer civilne zaštite obilježavaju Međunarodni dan civilne zaštite i Dan civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine. U protekloj godini zaista smo imali puno
puno aktivnosti, evo ja ću istaknuti neke od njih koje su veoma bitne evo za naše samo funkcioniranje na početku. Znači mi smo u prošloj godini usvojili program razvoja zaštite i spašavanja od prirodnih i drugih nesreća za područje županije Zapadno-Hercegovačke od 2018. do 2023. godine i također i plan zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara županije Zapadno-Hercegovačke. Također smo u prošloj godini imali edukaciju učenika u svim školama područnim i središnjim školama županije Zapadno-Hercegovačke za preko 8000 učenika. I isto tako obuku o upravljanju u kriznim situacijama, odnosno kriznom komuniciranju sa članovima županijskog, gradskog i općinskih stožera civilne zaštite. Također je vrijedno istaknuti da smo cijelo vrijeme sukladno naravno našim mogućnostima opremali naše postrojbe, u prvom redu gorske službe spašavanja s kojima imamo ugovore, znači to su ove naše 4 gorske službe spašavanja, to su Široki Brijeg, Ljubuški, Posušje i Grude i naravno naše vatrogasce koji su također u sustavu civilne zaštite. Isto tako bitno je evo, i veoma važno za naše pripadnike vatrogasnih postrojbi u županiji našoj da su od kraja 2018. godine svi u sustavu, odnosno u sklopu civilne zaštite, znači oni su svi djelatnici općine, odnosno grada u službi civilne zaštite. Kako su planovi za 2019. godinu? Za 2019. godinu imam puno planova, evo vidjet ćemo što ćemo ostvariti. Najprije uradili smo također krajem 2018. godine uradili smo jedno idejno rješenje skladišta civilne zaštite kao i operativnog centra civilne zaštite, znači to je tek na samom početku. Naravno i dalje ćemo raditi na edukaciji, obuci, to je naša evo, svakodnevna, mogu reći, aktivnost, a isto tako pomagat ćemo i grad i općine kao i postrojbe civilne zaštite. Na koji način civilna zaštita može utjecati na brojne firme, recimo da i osiguraju hidrante što se tiče vode? To je odlično pitanje. Tu imamo, mogu reći, pa skoro u svim općinama i gradu velikih problema, što su hidranti i gdje ih imamo puno puta nisu u funkciji. I tu svakako, evo mi cijelo vrijeme radimo i pokušavamo i sa poduzećima, vodovodnim poduzećima, također i naravno sa općinama, to je ponajprije na gradu i na općinama, mi stalno ukazujemo i govorimo da bez tih hidranata, bez, evo vidite, kao što vidite, evo neki dan je bilo jučer, bila situacija da je bio hidrant, znači to bi puno lakše, ne bi moralo to vozilo se ići nazad pa naprijed. A evo ja se nadam da ćemo u ovoj godini i u tom smjeru, a evo u tom pogledu zahvaljujem i vama medijima što ukazujete na te, i meni je onda lakše raditi kada i vi ukažete na te nedostatke, odnosno probleme s kojima se susrećemo.